U konkurenciji sa 220 prijavljenih filmova iz 20 zemalja, Radončićev film Zavjera uvršten je među 16 najboljih koji se takmiče za nagradu Srce Sarajeva. Riječ je o filmskoj priči o dešavanjima na dan parlamentarnih izbora 2016. godine, kada se Crna Gora, kako kaže autor, našla na ivici ambisa. Odnosno projektovanog građanskog rata koji bi trebao biti gori od svih viđenih u posljednje vrijeme. Posljedično ovaj film govori naravno i o tome kako nijedna vlast, niti želje za vlašću nisu vrijedne građanskog rata, pogotovo kada se izvode u režiji stranih sila i stranih agentura. S istraživanjem za film Zavjera Radončić je počeo neposredno nakon parlamentarnih izbora. Prva klapa je pala u selu Lipa gdje je autor razgovarao se Sašom Sinđelićem. Potom su uslijedila snimanje drugih sagovornika i drugog učesnika Zavjere Mirka Velimirovića, tužioca Saše Čađenović i specijalnog tužioca Milivoja Katnića, policajaca koji su učestvovali u razobličavanju ove Zavjere, sve do predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića. Radončić kaže da će film otkriti mnogo nepoznatih činjenica i detalja, ali i da će doprinijeti boljem sagledavanju onoga što je trebalo da se dogodi u Crnoj Gori oktobra 2016. godine. 90 minuta Zavjere će, mislim, pokazati, kažem pokazati jer moj posao je da pokažem, a ne da dokazujem, mnogo više nego što su o tom događaju, nego što su pokazale stotine i stotine sati televizijskog prenosa suđenja, pogotovo ako uzmemo djelovanje proruskih medija u Crnoj Gori koji su godinama obmanjivali i dan danas obmanjuju crnogorsku javnost kada je u pitanju taj slučaj. Umjetnost može da doprinese rasvjetljavanju zločina, zaključio je Šeki Radončić. Film Zavjera će biti premijerno prikazan 15. avgusta u Sarajevu.